Stvari sam glasan. Onkološka bolest ne znači danas više smrtnu presudu, zapravo onkološkog pacijenta danas promatramo kao kroničnog bolesnika kojem je apsolutno nužna multidisciplinarna skrb. I mi danas u principu liječimo vrlo rane karcinome i samim tim imamo pad u smrtnosti, što znači da imamo povećanje preživljenja. Moramo doprijeti do svakog pacijenta, svake obitelji, svake žene. Zato se 4. studenoga okupljamo ujedinjeni protiv raka, da zajedno govorimo o napretku, o nadi i o ljudima koji se bore. Jer gdje živimo ne smije određivati hoćemo li živjeti. Pa možemo zapljeskati ovom videu slobodno. Moram se prvo ispričati na kašnjenju. Doista nećemo, nikakve alibije neću činiti ni Zagrebačkom prometu, ni docentici Bubaš koja je danas ovdje lijepo pozdravljam kao izaslanicu Vlade Republike Hrvatske. Hvala vam što ste uspjeli doći i što nas i danas ovdje podržavate. Ali želim se zahvaliti apsolutno svakome ovdje danas od vas ponaosob. Govorim iz glave jer sam se jako iznenadila koliko nas je ovdje danas, pa mi je upravo propao onaj nekakav klasičan, lijepo pripremljeni, strukturirani uvod. Odustala sam putem od njega, jer ne želim se samo deklarativno zahvaliti, nego da to doista mi vjerujete kada i kažem, pa dopustite samo upravo kao i kad mnoge od vas nazovem i kažem, ali samo ću kratko, pa onda to potraje, pa tako ću i sada. Samo ću kratko i budući da govorim iz glave ne zamjerite, ali veliko vam hvala svima koji ste danas došli, ljudima koji su doputovali iz Osijeka, iz Vukovara, iz Valpova, iz Rijeke, Vodnjana, Rovinja, Pule, slobodno dodajte koga sam nenamjerno propustila i naravno veliko hvala svima koji ste došli ovdje iz ovog našeg lijepog grada. Veliko hvala ovim ljudima ovdje i profesoru i pozdrav Splitu, profesor Vrdoljak je tu s nama. Ja stalno brkam, moramo tamo gledati profesore da vidite da je lijepi pozdrav. Znači, htjela sam reći veliko hvala svim ovim ljudima koji svaki dan pružaju svoje znanje i koji čine puno više nego li što je njihovo zvanje. Evo jedne nenamjerne, možda ne najpametnije rime, ali mislim da ste shvatili što želim reći. Hvala vam na tome i hvala vam što ste danas ovdje došli jednu lijepu vijest, nadam se i vjerujem, podijeliti sa svima. Također iz svih nekako gradova, s nama su znači pročelnici, ja sam to nazvala i smatram 6 najvećih onkoloških centara hrvatskog, naglašavam, javnog zdravstvenog sustava. Jer rak ne smije biti bolest nejednakosti, niti njegovo liječenje smije ovisiti o našim mogućnostima bilo kakvima, a tako ni o tome gdje smo rođeni ili gdje živimo. Da su ovi ljudi kao nositelji upravo jedne velike i važne promjene u liječenju onkoloških bolesti u našoj zemlji, ovdje pokazat ćemo znači kroz podatke konkretne koje je pripremio profesor Šime Smolić sa Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Imamo tu jednu njegovu izjavu, ja ću to u njegovo ime kratko laički prezentirati, jer je on, naprosto je čovjek na drugom kraju svijeta poslom i drugčije nije moglo, nije lako vas sve okupiti u istom trenutku na istom mjestu.
Evo, možemo prezentaciju, da. I slajd prvi, da. Dobro, ovo je odmah zaključak. Ovolika je razlika, znači 20.000 života spašenih, više ljudi oboljelih od raka u našoj zemlji, bit će spašeno u narednih 5 godina zbog povećane stope preživljenja od onkoloških bolesti. O tom povećanju govorimo da danas pričamo o 59% stopi petogodišnjeg preživljenja naspram 44% kolika je bila početkom 2000-ih. Ovo je, kako sam najavila, profesor Smolić vrlo kratko i jednostavno komentirao. Od 10 ljudi kojima je sad dijagnosticiran rak, njih 6 će sigurno dočekati još 5 svojih rođendana u ovoj zemlji. Na grafu i komu će trebati vrlo rado možemo podijeliti i poslati ovu prezentaciju. Znači, ovo su europski trendovi gdje vidimo, znači, tamnije ljubičastom, znači, tu jednu razliku u usporedbi sa istim razdobljem, znači s početkom 2000-ih godina, i vidjet ćete da hrvatska razlika je tu među višima. Može? Ovo su trendovi kod nas prema različitim sjelima. Jedino gdje donekle stagniramo, odnosno gdje nismo napravili pomak, jest rak vrata maternice, odnosno preživljenje od te bolesti. Dio zaključaka sam zapravo već rekla. Ono što bih ovdje istaknula jesu kako su najučestalija sjela raka kod muškaraca i kod žena, rak dojke i rak prostate. Petogodišnje preživljenje u Republici Hrvatskoj je, znači, uz ove brojke čini da je to iznad prosjeka Europske unije. Ono što slijedi i što znam da često zbunjuje i plaši, tako i mene, jeste kontinuiran broj, odnosno porast novo otkrivanih slučajeva raka. No, kako i sam naslov kaže, on raste u svim zemljama, evo još od sredine 90-ih, a dio uzroka su upravo kao i u tom nekakvom razvijenom zapadnom svijetu, su tako i kod nas. Znači, starija populacija, faktori rizika, odnosno način života koji mi možemo pripisati, od pušenja, debljine, alkohola i tako dalje. Tu znamo kako stojimo, na kraju krajeva i duži životni vijek. Bolje preživljamo od nekih drugih bolesti i naprosto imamo, evo, više vremena oboljeti i od ovih. Evo ga, i sad te molim samo paneliste. Hvala ti, ja sam zaboravila pointer, evo zato smo to, odnosno tu je, dobro. Evo, započela bih, sad mi više i ne treba, nema veze. Započela bih, evo, da nas profesor Vrdoljak u Splitu čuje i vidi. Čuje vas i vidi vas. Odlično. Ivana, hvala na pozivu. Ispričavam se svima što ne dijelim ovaj podij s vama. To je važan skup i srdačno vas pozdravljam iz sunčanog Splita. Hvala vam lijepa, profesore. Evo, ja bih odmah s vama i započela. Nije da smo jedanput, evo, baš nas dvoje o tomu i razgovarali, ali znači, konačno je nekako došlo i do tih validnih, konkretnih brojki koje argumentiraju porast petogodišnjeg preživljenja od onkoloških bolesti u Republici Hrvatskoj. Molim vas, pojasnite nam svima da li je ovakav rezultat sinergije i čega, što je sve se moralo dogoditi, a i to se nije počelo događati jučer. Hvala na pitanju. Ja bih se složio da je ovo povijesan rezultat ili generacijski iskorak. Do sad smo imali, nažalost, priliku gledati Hrvatsku na začelju Europe što se tiče ishoda liječenja raka. Kao što ste rekli, početkom 2000-ih smo imali gotovo samo 44% vjerojatnost petogodišnjih preživljenja, a danas se približavamo 60%. Dakle, tu informaciju bi trebali na neki način plasirati svima, a ona je rezultat, kao što ste rekli, sinergije svih dionika. Počevši od bolesnika koji su pregrulili svoju bolest, ne boji se više raka kao smrtne presude, do društva koje je bilo spremno uložiti u liječenje raka, do ministarstva koje je donijelo nacionalni strateški okvir protiv raka, do HZZO-a koji nam je dao više lijekova, do vas novinara koji govorite o pravim temama na pravi način.
Tako da zapravo ovaj bauk više nije bauk, mi se više ne stidimo pojaviti u Europi, pa bih vam ispričao primjerice brojke za rak dojke kojega ste spomenuli kao jedan od najčešćih tumora, da je žena dijagnosticirana sa rakom dojke, novo dijagnosticirana sa rakom dojke 2012. imala veću vjerojatnost od 45% da će dobiti bolest nazad i umrijeti od nje, a danas je to manje od 20%. Pa smo gotovo utrostručili vjerojatnost ne smrti takvih bolesnica i postali, vjerovali vi ili ne, druga najbolja zemlja u Europskoj uniji za bolesnice koje bivaju dijagnosticirane sa rakom dojke. Sve po Eurostat podacima. Tako da zapravo što se dešava jest sa svom tom sinergijom, a najviše nacionalnim strateškim okvirom protiv raka, dolazimo u priliku da sa začelja postanemo europski lider što se tiče onkologije. Ja sam uvjeren da ćemo sa potpunom implementacijom nacionalnog strateškog okvira protiv raka, potpunom implementacijom nacionalne onkološke mreže koju planiramo implementirati početkom sljedeće godine, sa tim združenom aktivnošću informacijske tehnologije i onkologije, učenjem od svakog bolesnika, a za svakog bolesnika, postati primjer u Europi i osigurati da naši bolesnici još manje umiru i da dođemo ne do 60% petogodišnjeg preživljenja, nego primjerice 85% i da budemo svi sretni. A za sve to treba vremena, pa smo dočekali vrijeme brajanja plodova, a uvjeren sam da će to vrijeme biti sa još više plodova, još više rezultata, još više osmijeha na licima i oboljelih i njihovih obitelji, a i nas koji to dajemo i čine nas sve to sretni, jasno. Hvala vam lijepo, profesore. Evo, vi nas pratite, slušate, tu ste, evo, kao da jesmo, jel tako? Hvala vam lijepo. Hvala. Hvala vama. Profesore Plešine, jeste i vi jednako optimistični? Malo sam otišla izvan scenarija odmah. Nije riječ o neumjerenom optimizmu, jer evo čuli ste podatke koji govore možda više nego što je moj dojam. Ali činjenica jest da se perspektiva onkologije zadnjih desetljeća promijenila. To više nije onkologija koju sam ja učio na fakultetu ni kad sam je počeo raditi. Neke zloćudne bolesti, nažalost, i dalje nemaju dobru prognozu, ali u nekima smo polučili izvanredni uspjeh i ovo što je profesor Vrdoljak rekao, od zemlje na začelju Europe došli među vodeće. Možemo raspravljati o tome zašto je dojka perjanica, a nije recimo rak gušterače, ali slično je i u drugim zemljama. Jasno. A i bolest se uvijek, pa tako i ove bolesti, pa tako i rak dojke, uvijek se može ponovno javiti. I evo, ovdje sada je vrlo važno, mislim, posebno s obzirom evo, na našu publiku danas, znači, može li se uopće spriječiti povrat bolesti, može li se uopće spriječiti metastatska bolest i da li onda to jednako dobro liječimo? Metastatska bolest ishodišno kod dijagnoze je danas, neću reći izuzetak, ali puno rijeđa nego li što je bila. Dakle, bolest se otkriva u puno ranijoj fazi i to jest obrazloženje zbog čega smo značajno napredovali u preživljenju tih bolesnica. Imamo vrlo kvalitetan i moćan screening program koji je doveo do toga da se bolest otkriva ranije, čim ranije otkrivena, naravno prognoza je bolja. Drugo što jest, upoznajući biologiju tumora, naučili smo brojne prognostičke čimbenike, ali i prediktivne. Pa danas usmjeravamo terapiju na način da maksimalno pomognemo u smislu smanjenja rizika povrata bolesti. Rizik naravno postoji, on je ovisan o biologiji tumora, nije jednako da li je riječ o niskorizičnoj luminal A, dakle hormon ovisnoj HER2 negativnoj dojci, male veličine tumora s negativnim pazuhom ili je riječ o trostruko negativnom tumoru koji dalje nažalost je bitno lošije prognoze. A s druge strane nekada HER2 pozitivna bolest je bila izuzetno prognostički loša
Međutim, danas imamo takav izbor terapijskih opcija da smo to potpuno preokrenuli. Rizik naravno i dalje postoji. Mi stalno govorimo o povećanju pojavnosti ili broja novo otkrivenih bolesnika, kako u raku dojke koji je svugdje u svijetu najčešći u žena, u muškaraca srećom je to sad prostata, negdje je bio tumor bitno gore prognoza. Uglavnom, pojavnost će rasti, očekivano, svugdje u svijetu i mi ćemo imati sve više i više novo oboljelih. Pri čemu, nadamo se, i daljem smanjenju smrtnosti. Što to znači, zašto ja to spominjem? Mi stalno govorimo o incidenciji i mortalitetu. Morat ćemo zdravstveni sustav prilagoditi prevalenciji. Jer imamo veći broj novooboljelih ljudi, hvala Bogu, dulje žive, što znači veće opterećenje zdravstvenog sustava. I to je naša zadaća. Ako i govorimo o preživljenju na razini 5 godina, to više nama nije parametar. Mi danas govorimo o kroničnoj bolesti. Dakle, 5 godina je nekad bio crta. Ako si 5 godina preživio, za mene je bio zdrav. To naravno više nije tako. Ono što ćemo mi morati je prilagoditi zdravstveni sustav tome da imamo sve veći broj bolesnika ili u tijeku dijagnostike ili aktivnog liječenja ili pažljivog praćenja. I to je naša zadaća, moramo napraviti u sklopu implementacije ovog našeg nacionalnog plana borbe protiv raka. Tu ono kada se govori, znači dijelom, sad što ste rekli, ono prava terapija u pravom trenutku za pravog pacijenta, je li to doista i primjenjivo i primjenjuje se kod nas ili u nekom dijelu ipak možda kaskamo za nekakvim, ne znam, bilo evropskim regulama, smjernicama, vašim željama? Ideja jest usmjeriti se na način takozvana personalizirana ili individualizirana medicina sa idejom da imamo čim veću učinkovitost sa čim manjom štetnošću naše terapije, odnosno ne razmišljamo samo koliko neko živi, nego kojom kvalitetom živi. Ideja, dakle, te personalizirane medicine odabrati pravi optimalni lijek u pravom času za pravog čovjeka. Sad, kako Hrvatska tu stoji? Mi nerijetko smo jako samokritični, ali ajde ja ću reći nešto što Hrvatsku svrstava stvarno u vrh vrhova. Dobro. A to je sveobuhvatno gensko profiliranje, koje Hrvatska je jedina bila zemlja, kad se to uvodilo, koja nije imala nikakve diskriminatorne elemente. Tada po smjernicama, kako europskim, tako i svjetskim, ste imali odabrane bolesti gdje ste radili sveobuhvatno gensko profiliranje. Mi smo išli kao pilot program na način da svaki bolesnik koji ima bilo koju zloćudnu bolest koja nije kirurški dohvatljiva, dakle koja je neresektabilna ili metastatska, može biti testiran. Sa idejom da otkrijemo nekakvu molekularnu promjenu koja nam omogućuje ciljano liječenje sa većom učinkovitošću i toksičnošću. Zadnjih godina, naravno, europske smjernice, a i američke, povećavaju broj indikacija u kojima je to opravdano činiti, ali evo, mi smo u startu kao pilot program imali mogućnost testirati sve bolesnike bez ikakve diskriminacije. Što se tiče dostupnosti lijekova, tu često smo nezadovoljni. Naravno da bi ja volio, svi mi bi volili da sutra ujutro imam sve što je na svijetu, niko nikada otkrio. A to nije realna opcija. Ono što je isto kvaliteta hrvatskog zdravstvenog sustava, to je da bez diskriminacije svaki naš bolesnik ima pravo na sve. Da li je to dostupno jednako, ne znam, u Maksimirskoj ulici u Zagrebu ili na ne znam kojem otoku u Jadranu, možemo diskutirati. Ali teorijski osiguravatelj će pokriti sve troškove. Volimo se uspoređivati s Amerikom. Da li mislite da je to u Americi tako? Nije. Vidimo ja na televiziji vidim. Nije. Dakle, mi imamo kvalitetan zdravstveni sustav, što god tko tvrdio. Druga je stvar, da li bismo ga mi mogli usavršiti. Ja vjerujem da ćemo u nadolazećem razdoblju, posebice praćenjem ishoda liječenja i akreditacijom, odnosno licenciranjem po djelatnostima. Ne govorimo o HASAP-u i kuhinji bolničkoj, već govorimo o djelatnostima. Bolnica može imati vrhunsku, ne znam, neurokirurgiju, ali ne i kardio. Jasno. Dakle, pri čemu Europa danas nije donijela minimalne
akreditacijske standarde, niti na na način preporuke, a kamoli obvezujuće. To je nešto što mi moramo u dogledno vrijeme učiniti i praćenjem ishoda ne sa ciljem kažnjavanja, zatvaranja ili bilo čega, nego korekcije i povezivanja. Ideja je dakle povezivanje ustanova i A stvaranje... ne rang lista, jel tako? Ne, Da. ne. Da. To je onda isto evo jedna tema koju očito treba onako ispravljati, baš kao što je ovo, nadam se, donekle ispravljeno danas ovim uvodom, a to je da za sve ove rezultate, znači općenito u zdravstvu, a posebice kod ovako učestalih i teških bolesti, rezultat ne može se pokazati od danas do sutra, a i s druge strane da se prestane govoriti o troškovima nego o ulaganjima, jer na kraju govorimo o ljudskom zdravlju i ljudskim životima. Konkretno, ovom povećanom stopom preživljenja to je razlika, s obzirom na naše demografske podatke, od 20.000 ljudskih života. To je grad veličine, što sam pogledala, Šibenika ili Siska ili Petrinje. Tako da može evo na takav način prikazati pa da onda shvatimo veličinu, važnost i vrijednost toga. Evo, profesore Pleština, vi ste spomenuli, znači i svi smo spomenuli dojku, samo smo spomenuli kolon, pa ja sada profesorica Nikolašević moram, evo i kao predsjednicu Hrvatskog gastroenterološkog društva, što se tu čini, planira ili što se može i treba učiniti. Uvijek o tom probiru govorimo da ga treba mijenjati, da se treba pojačati odaziv. Hvala Ivana, evo lijepi pozdrav svima ispred klinike za tumore KBC Rijeka i evo ja bih samo htjela tebi čestitati i cijelom tvom timu na svom entuzijazmu i zapravo na svemu što radite, od zapravo svih pozitivnih stvari do podizanja zdravstvene pismenosti. Evo, baš smo jučer profesor Pleština i ja pričali, dakle svi mi pričamo o karcinomu dojke, svi mi pričamo o karcinomu prostate kao 11. mjesecu i u kontekstu tih karcinoma zapravo imamo super rezultat. No ono s čime se zapravo svi skupa ne ponosimo, odnosno zbog čega smo i žalosni, ne samo mi nego zapravo cijeli svijet i o čemu zapravo malo pričamo je na primjer karcinom gušterače. Neki dan sam bila dežurna i primila sam dečka 40 godina sa, nažalost, metastatskim karcinomom pankreasa i ono što viđamo u kliničkoj praksi je zapravo sve veća incidencija takvih bolesti kao što je karcinom pankreasa zapravo u dobi ispod 50 godina, pa shodno tome, evo i razgovor s profesorom Pleštinom, mi smo ispred i gastroenterološkog društva odlučili zapravo ovaj 11. mjesec zapravo posvetiti upravo karcinomu pankreasa, jer znamo da je to zapravo karcinom koji za sobom nosi de facto najveću smrtnost. Zašto? Jer se zapravo otkriva u uznapredovaloj fazi, odnosno onda kada daje simptome, on je de facto već zapravo proširen i u svijetu se zapravo 11. mjesec obilježava kao mjesec svjesnosti o raku gušterače, a recimo 3. četvrtak u mjesecu je baš svjetski dan raka pankreasa, što ćemo mi obilježiti zapravo 20.11. evo i u suradnji i sa profesorom Pleštinom i dakle sa našim gastroenterološkim društvom. Što se tiče karcinoma crijeva, tu svakako rezultati zapravo odaziva na nacionalni probir zapravo ovise od županije do županije. Svakako su tu rezultati puno manji, odnosno puno je manji odaziv nego što je to u kontekstu raka dojke. Naravno da nismo zadovoljni s time. Ja bih rekla da zapravo ljudi se na neki način boje kolonoskopije i sama ta kolonoskopija i taj pregled nekako stvara stigmu, sramotu i sve skupa. Evo, htjela bih reći iz pozicije i neko ko je to napravio, to zaista nije nešto pretjerano strašno i zaista nije toliko neugodan pregled, a to je definitivno nešto što spašava život. Ali isto tako, pored samog probira koji se odnosi zapravo na ljude 50 plus godina, htjela bih poentirati to da zapravo nažalost više kako karcinom crijeva, tako ni drugi karcinomi više ne gledaju dob, odnosno nažalost više nema dobne granice i opet svjedočimo sve većoj incidenciji karcinoma debelog crijeva i u mlađoj populaciji, tako da zapravo svi koji imaju pozitivnu obiteljsku anamnezu i svi koji imaju bilo kakve simptome, dakle trebali bi napraviti tu preventivnu kolonoskopiju. Tu je sad dužna evo i suradnja sa obiteljskim, daljnja uspješna suradnja sa obiteljskim liječnicima, ali i konstantna jedna evo neumorna zapravo edukacija i poticaj ljudi da evo
pretrage poput kolonoskopije, da se naprosto njih ne bojimo i ne zaziremo. Da. Zato bi ja, prosim što se upadam, možda naglasila zapravo važnost vas medija koji zapravo dižete nekakvu zdravstvenu pismenost, jer mislim da jedino zapravo prikazivanjem u javnosti koliko je to bitno i koliko zapravo tako, na primjer konkretno kolonoskopija može spasiti glavu, da vi zapravo tu imate neizmjernu ulogu, jel? Slažem se, da. Evo, mi ćemo sigurno, evo ja ću reći, nastaviti raditi na tome kao što smo, evo, upravo i hvala i ovako javno, profesorice, znači cijelom timu Klinike za tumore KBC-a Rijeka, što smo kroz, evo, protekli mjesec listopad objavljivali zapravo, evo, sadržaj koji ste sami stvarali, nekako smo procijenili koje bi teme bile, koje nikad nije dovoljno puta ponoviti ljudima, dati evo u tom mjesecu listopadu, mjesecu borbe protiv raka dojke, dati pravu i točnu informaciju. A neki od tih informacija jeste i vrlo inovativan program koji ste uveli baš za pacijentice s ranim rakom dojke, jel tako? Enea, dajte nam koji detalj, evo slobodno, može nekoga potaknete ovdje, jel tako? Date ideju pa taj program se proširi iz Rijeke. Hvala Ivana, pa evo kako smo mi zapravo došli na ideju toga, tu je naša doktorica Skočilić tamo u predzadnjem redu sjedi, to je naša inače voditeljica našeg tima za tumore dojke KBC-a Rijeka i ona je bila na edukaciju u jednom Europskom onkološkom centru i zapravo je vidjela kako to rade vani i došla mi je sa idejom ajmo mi to organizirati i tako smo mi krenuli organizaciju toga, sama priprema toga je trajala nekakvih 6 mjeseci. Zašto? Jer je zapravo to program koji uključuje preko 50 specijalista i suspecijalista KBC-a Rijeka. Dakle, o čemu se zapravo radi? Radi se o multidisciplinarnom zapravo pristupu i strukturiranom vođenju pacijentica sa rakom dojke. Inače, puni naziv Enea programa je prvi program rane integrativne rehabilitacije pacijentica sa rakom dojke. Dakle, svaka pacijentica sa novo dijagnosticiranim rakom dojke koja dođe u okvir naše klinike ulazi u taj program i onda zapravo temeljem validiranih EORTIC europskih upitnika, dakle mi procjenjujemo što sve toj pacijentici osim osnovnog onkološkog liječenja treba, dakle da li je to klinički farmakolog, da li uzima još 5 lijekova, pa treba vidjeti kakve su interakcije, ne znam, na primjer sa CDK4/6 inhibitorima i slično, da li joj treba kardiolog, da li joj treba dermatolog, da li joj treba fizijatar, nutricionist i tako dalje. Dakle, temeljem tih upitnika mi pacijentice usmjeravamo jednom ili više su specijalista, odnosno specijalista i te pacijentice dakle reevaluiramo svaka 3 mjeseca sa istim tim dakle upitnicima. Ti upitnici nisu samo papirnato da pacijentice zaokružuju, nego ono što smo sad recentno zapravo angažmanom mog zapravo sjajnog tima Klinike za tumore napravili je prva zapravo mobilna aplikacija za pacijentice sa rakom dojke, takozvana Enea aplikacija, gdje naše pacijentice imaju te upitnike i gdje zapravo dobiju sve informacije koje se tiču njihovog cjelokupnog liječenja, dakle ne samo onog liječenja što se tiče onkološkog liječenja, nego ne znam, razvoj limfedema, bolovi u kostima, osteoporoza i slično. Dakle, zašto smo mi to uveli? Jer se zapravo pokazalo temeljem recentnih studija da ovako jedan koordinirani program sveobuhvatne zapravo i koordinirane rehabilitacije poboljšava ishode liječenja za čak 40%. Ono što smo mi još uveli u okviru tog Enea programa je dakle strukturirano zapravo tjelesna aktivnost. Dakle, naše pacijentice nakon pregleda fizijatra koji određuje koju razinu zapravo vježbi one mogu raditi, dakle odlaze zapravo na programirano vježbanje u jednu teretanu zapravo u našem gradu. Dakle, i to su vam vježbe tipa rastezanja, pilatesa i tako. Dakle, vježbe koje su zapravo prilagođene našim pacijenticama. Jel? A i za pacijentice koje su evo u drugčijoj situaciji ste pokrenuli i prvu intenzivnu upravo na onkologiji, je li tako? Da, u 4. mjesecu ove godine, dakle naša klinika je otvorila prvu jedinicu intenzivne njege zapravo za onkološke bolesnike, jer to ono što govorimo zapravo onkološka bolest nisu samo lijekovi i to više nije stvar zapravo samo onkologije, nego zaista onkološki pacijent treba multidisciplinarnu skrb
odnosno uz današnju sjajnu i modernu zapravo onkološku terapiju, kako sustavnu terapiju, tako zapravo i radioterapiju i stereotaksiju, ono što u narednim mjesecima uvodimo. Ti pacijenti imaju zapravo cijeli niz nuspojava te terapije, osobito recimo imunoterapije. Mi smo prije 1,5 godine osnovali opet na razini KBC-a Rijeka isto multidisciplinarni tim za zbrinjavanje nuspojava imunoterapije, gdje opet sudjeluje preko 30 specijalista, suspecijalista. Zašto nam je to bitno? Jer, na primjer, vi date imunoterapiju, prema našim podacima, a to prati zapravo i studijske, odnosno ove evropske i svjetske podatke, otprilike svaki 4. pacijent razvije neku od nuspojava imunoterapije. Dio tih nuspojava je zapravo teških nuspojava koje zahtijevaju zapravo hospitalizaciju i zahtijevaju nekakve mjere intenzivne skrbi. Znamo da imunoterapija može zahvatiti bilo koji organ, pa vam se može dogoditi, ne znam, miokarditis, znači upala srca sa zatenjem srca, pneumonitis sa zatenjem respiratorne funkcije, hepatitisa, akutnim zatenjem jetre i slično. I znači svi ti ljudi zapravo zahtijevaju multidisciplinarnu skrb, po meni zapravo objedinjavanje skrbi na jednom mjestu i upravo shodno tome mi smo otvorili tu našu jedinicu intenzivne negdje gdje primamo sve te takve pacijente i gdje im zapravo dajemo sveobuhvatnu skrb, odnosno liječimo multidisciplinarno sve te komplikacije. Naravno tu su i druge komplikacije drugih onkoloških terapija kao na primjer febrilna neutropenija sa sepsom ili slično. I ono što nam se pokazalo, dakle, od 3.4. do danas, znači ovih 6 mjeseci od kad smo otvorili tu našu jedinicu intenzivne njege, da su stvarno ljudi puno bolje zbrinuti, da imamo visok postotak pacijenata koji zapravo u dobrom stanju napuste zapravo našu kliniku. I mogu reći da smo cijelo vrijeme zapravo popunjeni. Ta naša jedinica intenzivne njege inače ima 5 kreveta, 2 su u takozvanom izolacijskom boksu gdje leže recimo pacijenti koji imaju febrilne neutropenije sa sepsama i još imamo 3 kreveta, dakle, koja nisu u izolacijskom dijelu. Iznijeli ste ovo sad sve skupa, nekako bi ja samo onako zaokružila da zapravo nije se da evo ti lijek ili bit će čist nalaz ili tako dalje, pratite pacijente i nažalost često evo upravo nuspojave liječenja koje je, hvala Bogu, dobro i što ste vi rekli, profesore, ne možemo svi uvijek imati sve, ali Hrvatska tu ne stoji loše, često zna prekinuti upravo pojava nekakvih nuspojava, ali evo, zato tim važnije mislim je čuti, znači da se to može i treba na strukturiran način i sanirati. Hvala lijepa, profesorice. Evo, više navrata smo do sad rekli prvi ovo, prvo ono, tako imamo među prvima, ako ne i prvi, ja ću se prvi, dobro, program za rano otkrivanje raka pluća. On ima već svoje ozbiljne rezultate, a ja bih se evo ovako po svom izrazila, nekako je rak pluća s tim programom postao, više nije stigma. Jel tako? Da, i ta riječ rak pluća više nije nekako zapravo bolest, što je rekao profesor Pleština, to više nije bolest koje se neko srami, nego su ljudi naučili s tim živjeti. Zapravo karcinom pluća je i dalje po incidenciji mortalitetu broj 1. Nažalost, ne samo kod muškaraca, nego vidimo visoki porast, što je rekao profesor, i kod žena. Različiti su rizični čimbenici, ali nije samo pušenje. Ono kad smo mi krenuli zapravo u suradnji s našim obiteljskim liječnicima, koje stvarno moram spomenuti u našem nacionalnom programu prije 5 godina, nekako krenuli smo tiho. Nacionalni program raka dojke je bio daleko najuspješniji u tom trenutku. Drugi nacionalni programi su nekako krenuli, malo su stali radi covida, a mi smo nekako potiho radili, čak i za vrijeme covid pandemije. Danas vam moram reći ono što je rekla Ivana, da je kolegica zapravo s njezinog zavoda išla u Europu na edukaciju. Ja vam moram reći da Europa i Amerika dolazi nama na edukaciju. Napravili smo, u onkologiji je famozan taj stage shift, zapravo napravili smo to sa našim 4-godišnjim rezultatima da smo metastatski karcinom raka pluća pod navodnike prebacili u rane stadije, što znači da smo stvarno na rezultatu od preko 70.000 skenova ili OCT-a, preko 55 uključnih pacijenata pronašli više od 1000 karcinoma. Ono što nas beskrajno veseli, mi govorimo više od 55% ljudi koji su operirani. I na to smo beskrajno ponosni, na tome jako puno radimo. Kažem i spominjem uvijek obiteljske liječnike, zato jer oni su ti prvi
Upravo je taj dizajn našeg screeninga sa obiteljskim liječnikom koji je prvi, nešto što smo beskrajno ponosni, nešto što nam ni Amerika ni Europa ne vjeruju, onda dolaze nama da vide da li je to stvarno tako. Mislim da kroz naredne godine, pogotovo sad smo ušli u 5. godinu screeninga, ulazimo u tu 5-godišnju analizu, mislim da će rezultati biti još bolji, ali ono što su zapravo profesor Pleština i Ivana rekli, ta svijest je jako važna, ta zdravstvena pismenost. Karcinom pluća se počeo javljati u sve mlađoj populaciji, to govorimo o ljudima oko 50. godine, nama još uvijek taj uključni kriterij 50 godina, vidjet ćemo da li će se u redizajnu možda mijenjati, ali ono što je Ivana rekla, kad vam dođe mlada osoba od 50-51 godinu koja ima metastatski karcinom, nije vam baš svejedno. Tako da veliki su napori uloženi. Europa nam je širom otvorila vrata, sudionici smo velikog europskog projekta SOLAS gdje smo postali model za screening programe u svim državama Europske unije. Projekt se bliži kraju, napravili smo sjajne rezultate, tako da se nadamo svim centrima u državama Europske unije da ćemo implementirati zapravo sličan screening kao što je kod nas. Evo, svaka čast. Stvarno, veliki smart čuti, da, i sad program u toj svojoj 5. godišnjici doživljava i nekakvu reviziju. Mi smo u procesu redizajna, to je docentica Bubaš, znači programi idu na 4 godine, mi smo u procesu redizajna najviše radi ove umjetne inteligencije, što danas nije tema, tu smo pioniri zapravo u svijetu, zato jer imamo uključenu umjetnu inteligenciju ne samo na radiološkoj razini, nego i na pulmološkoj i obiteljskoj razini. Pa sad zbog toga malo sa partnerima na tome radimo, čekamo da se to završi pa ćemo onda razgovarati dalje s ministarstvom. Evo, a što vi docentice mislite, imamo značajne pomake, ali evo u odnosu na Europu, koga ćemo se drugog pozivati i uspoređivati, možemo li mi to još i bolje? Kakva evo, prema vašoj stručnoj procjeni, kako bi rekla onkološka skrb danas, a čemu stremimo? Mislim da je skrb sjajna. Ja kad sam prije 15 godina počela, to je bila potpuno jedna druga priča. Karcinom pluća, ali zapravo i svaka onkologija je bila bolest gdje se nažalost samo čekao jedan letalni ishod. Mi danas govorimo o ljudima koji su u svakodnevnom radnom odnosu, ljudima koji imaju mlade obitelji, ljudi koji svu terapiju, imunotargetiranu terapiju ili operaciju, imaju svoju rutinu, svakodnevnicu i normalno žive. I to je zapravo poanta. Što je rekao profesor Vrdoljak na početku, sinergija je jako važna. I doktora, i medije, HZZO i ministarstva, ali ono što i moramo reći i udruga. Tu je zapravo i predstavnica i moje udruge i vidim da je od Dojke, to je užasno važno i predstavnici pacijenata da svi zajedno radimo na tome. Upravo tako da uloga, ja sad evo sastajem, da, odnosno to je ozbiljan rad i trud, udruga je multidisciplinarnost. Mislim da danas bez toga ne ide. Medicina je postala jako velika, jako zahtjevna, više ne možete raditi sve kao što smo prije 15 godina nekako krenuli kad nismo imali ništa, ali danas govorimo o širokoj lepezi dijagnostičkih postupaka, govorimo o terapijskim mogućnostima. U mojoj klinici, evo znam da i u Rijeku dolazi robot, radimo kiruršku robotiku, tako da mi stvarno ne zaostajemo za Europom i svijetom. Samo malo kasnimo, ali mislim da ne kasnimo puno. U redu, hvala vam lijepa. A evo, docente Tomaš Njeram je gdje je KBC Osijek i naša Slavonija na ovoj onkološkoj karti i što evo vi konkretno kao predstavnik klinike u KBC u Osijek planirate u ime daljnjeg poboljšanja onkoloških liječenja? Evo kad smo sve nešto kod prvi puta... Dajte i vi nešto. Da, imamo mi nešto, ali davno to bilo, ali evo prije 10 godina smo mi prvi puta uveli KATO sustav za pripravak i propisivanje sustavne terapije koje sad polako se širi po Hrvatskoj. Tako da smo bili onako jednaki sa svim drugim europskim centrima koje se bave onkologijom. Jel? To je recimo nešto i prvi puta mi smo isto recimo od 2018. uveli BMAT tehniku radioterapije koja je bila tada najnaprednija. Danas evo čuli smo, dobili smo vrlo veliku i vrijednu opremu u Hrvatskoj, tako da ćemo svi ovi veliki centri moći koristiti izvrsnu radioterapijsku opremu i sa izvrsnim i vrhunskim tehnikama u principu nećemo zaostajati uopće za zapadom. Nego mogu reći da smo u principu sad al pari. Ali što se tiče Slavonije, KBC Osijek i klinika za onkologiju je karakteristična zato što njoj nama jednostavno gravitira od Virovitice do Vukovara stanovništvo, znači cijele Slavonije i Baranje. I ono što je meni bio cilj, ali je cilj
svim mojim kolegama na klinici za onkologiju, da pokušamo napraviti dostupnost liječenja, terapije, ali i dijagnostike jednako svima. Profesor Pleština je spomenuo pitanje da li će biti sad neko u Zagrebu ili neko na otoku imati jednaku skrb. Mi smo maksimalno napravili što smo mogli. Dakle, prva stvar, htjeli smo da se pacijent ne gubi u sustavu. Znači da ne dolazi 10 puta, jedanput dođe na preporuku, onda treba napraviti nekakav pregled, pa onda se on ide naručiti. Znači to smo izbjegli s tim da smo na multidisciplinarnim timovima. Znači čim pacijent je prezentiran na multidisciplinarnom timu, osim što dobije preporuku za dijagnostiku ili liječenje, on dobije odmah i termin. I s tim terminom dolazi kod točno onog liječnika, bilo dijagnostičar, bilo kliničar ili kirurga koji će to odraditi. Kad smo to uspostavili, krenuli smo dalje. Znači, naši liječnici sa klinike za onkologiju idu u ove dalje bolnice kao što su Virovitica i Požega, gdje pacijenti u principu blizu mjesta stanovanja dolaze u Požešku bolnicu i u Viroviticu, primaju kemoterapiju, odnosno sustavnu terapiju, sustavno liječenje. Za ove bliže bolnice kao što su Vukovar, Vinkovci, tu smo uspostavili multidisciplinarni tim na tjednoj bazi gdje dogovaramo isto procese odluke liječenja, dijagnostike i ista stvar, pacijenti dobivaju termine. Na taj način smo u principu pokrili cijelu Slavoniju i Baranju, da bez obzira gdje je bolesnik živio, može dobiti maksimalno brzo proći kroz sustav i dijagnostiku i doći do liječenja. Evo, i unatoč evo spomenutoj korektnoj, da tako kažem, dostupnosti inovativnih terapija za liječenje onkoloških bolesti, kako vi, docent Tomaš, procjenjujete, znači, da li u nekakvom pristojnom, jednako vrijednom, brzom roku kao u nekakvim bogatijim možda sustavima i zemljama iste te terapije dođu i kod nas i do nas kao pacijenta? Ja mislim da da. Znači, čim bolesnik dođe u sustav, to ide po planu i vrlo brzo. Znači, tu nisu termini za mjesec, 2, 3, preko multidisciplinarnog tima pacijenti dobiju termin u roku tjedan dana. Znači, što je da su se prije išli naručivati na pregledu dobili za ne znam koliko mjeseci. Mi sada, dakle, maksimalno smo skratili put pacijenta kroz sustav, ali ono što možda možemo napraviti je poboljšati dostupnost dijagnostike. Jer mislim da tu na neki način možemo, prva stvar, trebaju nam liječnici koji će raditi tu dijagnostiku. Druga stvar, za razliku od zapadnih zemalja, vjerojatno nemamo tolike kapacitete. Znači, bez obzira što u zadnja 2 desetljeća smo znatno se poboljšali. Znači, svi pričamo kako je bilo prije 15-20 godina. To je sad nevjerojatan napred i u dijagnostici, i u kirurškoj struci, i u onkološkoj što se tiče terapije. Znači, nevjerojatan je napredak, ali mislim da taj pomak od liječnika obiteljske do ulaska u sustav je možda se može poboljšati, iako imamo sad i tu uputnicu koja to sve ubrzava i tako dalje, ali evo, tu bi eventualno se moglo nešto poboljšati. U redu, evo baš vas stoji u čemu prostor za unapređenje, znači procesa od početka pa evo do slijedeće. Pa ja bih čak rekao sad da ono što, recimo barem kod nas u Slavoniji, znači ovaj prvi dio, to sam rekao, ali kad pacijent dođe u terminalnu fazu bolesti, nekada se obitelj željela i htjela brinuti o svom članu obitelji do kraja. Danas je to nekako, žele prepustiti to sustav. Mi nemamo kapacitete, znači mi svi na našim klinikama aktivno liječimo naše pacijente i nemamo mogućnost držati bolesnike u terminalnoj fazi bolesti. I mislim da tu nešto, bez obzira što postoji mobilni palijativni timovi, palijativna skrb stacionarno, ali vidimo da toga fali. Ja. Možda bi tu se još nešto moglo učiniti.
ali nadam se da će nam sve manje trebati s obzirom na ove podatke koje imamo. Danas, evo, i više vas je, gotovo svi ste danas spomenuli, jel tako, da želimo, odnosno da radite na tome da rak postane kronična bolest. Evo, hvala vam lijepa, docent Tomaš i docentice Vazdar, sad ispada stvarno, ko će nam vjerovati da se nismo dogovorili po ovome, svako ima nešto prvo, ali ja sad vas želim pitati, pa klinika za tumore, ja sam s vama evo o tome razgovarala, jel tako, imate kardio-onkološki tim. Pa evo pozdrav svima ispred klinike za tumore KBC Sestre Milosrdnice, pa da ne ispadne nekako to da, evo ja bi zapravo možda nekako drugačije prezentirala i rekla da vidjeli smo da imamo divne uspjehe, da imamo dobre uspjehe, imamo lijepe terapijske opcije, nove molekule, međutim neko se mora brinuti o nuspojavama terapije. Znači, ove nuspojave mogu zahvatiti sve organske sustave od gastroenterologije, dermatologije, neurologije, pa tako i imamo kardijalne nuspojave. A onda kad gledate u kontekstu toga da zapravo je kardiovaskularna smrtnost globalni problemi, prvi uzrok smrtnosti. Pa imate bolesnika, kad svi naši bolesnici nisu ljudi koji su full zdravi i nemaju drugu bolest. Najčešće oni imaju neku drugu bolest, a ta druga bolest vrlo često je kardiovaskularna, vrlo često je dijabetes i tako dalje. Tako da mi kod izbora terapije, znači imamo tu neku molekulu, imate lijek, ali nije on za svakoga, mi moramo jasno procijeniti ko će biti, odnosno ko smije dobiti taj lijek, a ko ne smije. Tako da, na tragu toga, prije 20 godina je po prvi puta osnovana kardio-onkološka ambulanta u klinici za tumore i mi kontinuirano radimo zapravo tih 20 godina. Unazad 10 godina imamo i sam tim kardio-onkološki. Osobno 10.000 pregleda kardio-onkoloških, da tak nekako. Imamo jedno veliko iskustvo što se tiče kardio-onkologije i to je nešto što je danas zapravo i u fokusu medicine, sama kardio-onkologija. Znači, nije samo izabrati lijek, pratiti bolesnika da ne dobije odnosno rano otkriti tu neku nuspojavu koja je potencijalno, ljudi moji, smrtonosna. S druge strane, mi ne smijemo dozvoliti da izliječimo ženu od raka ili muškog i tako dalje. Mi ga izliječimo, a on umre od nuspojava naše terapije. Prema nekim podacima zapravo ispada bilo direktno, bilo indirektno. Onkološka terapija zahvaća, odnosno ima nuspojave negdje oko trećine bolesnika, počevši od visokog tlaka, aritmija, pa na kraju do srčanih zatajivanja. Ja vam mogu reći da u ovom mojoj, rekla bih već više i dugogodišnjoj praksi, bilo je do 100 bolesnica zapravo, jer smo vodili statistiku, napravili smo bazu, pratili smo 100 bolesnica sa vrlo teškim srčanim zatajivanjima kroz ovih 20 godina. Vi to ne možete riješiti kao onkolog sam. Vi morate imati timove, jednako tako i sa gastroenterolozima. Znači, mi smo danas u situaciji kada moramo uz sve naše znanje, mi znamo to rješavati određene nuspojave. Mi moramo pacijentu dati jasnu informaciju o kakvim se nuspojavama radi, kako one mogu završiti, moramo dati pravilni, odnosno smjer postupanja, terapijski i drugo, gdje se on mora javiti, kome se mora obratiti. Znači, želim naglasiti ovaj kardijalni dio koji moramo i mi smo svi svjesni, onkološke zajednice kroz ovih 20 godina jako o tome osviještena, naši bolesnici jednako tako, međutim moramo svi skupa znati da mi kao onkolozi ne samo da liječimo, znamo ovaj onkološki dio aplicirati, mi se znamo nositi s tim nuspojavama zajedno u suradnji sa ostalim specijalnostima. I naravno uz dobru informiranost samog bolesnika. Evo, tako je, da, a osim ovoga što ste sada rekli, treba naglasiti naravno inovativne, spasonosne
terapije, njihovu ono neupitnu vrijednost, ali često zaboravimo nekako bi ne kao struka da bolest raka ne znači da nas neće snaći istovremeno i neka druga bolest upravo poput kardiološke. Ivana, vi kad gledate prosječnu dob, odnosno vi kad gledate našu starost populacije, znači naprosto gdje smo kao populacija, koliko nas je starih, preko 20% starijih od 65 godina, vi imate beskreno kroničnih bolesti, imate populaciju koja ima nezdrave životne navike, stilove života. Mi možemo reći sve lijepo je to napravila novim lijekovima i tako dalje. Mi se moramo osvijestiti da imamo nezdravi stil života, da imamo prekomjernu tjelesnu masu, da imamo pušenje, da imamo prehranu, fizičku neaktivnost i ostalo. Znači, mi imamo još puno toga za raditi da bi bilo što manje ovakvih tema i što boljih ishoda. Evo što vi procjenjujete s obzirom evo na naslov ovaj danas i sve što je rečeno do sada, kakva je vaša nekakva profesionalna i osobna projekcija daljnjih poboljšanja? Pa ja bi, znate šta, ja bi zapravo vrlo volim naglasiti ovaj primarni dio, primarno preventivni. To je zapravo nešto što bi moralo biti strateško. Da se uključi da nemamo ove stilove. Međutim, ja bih vam tu rekla još ono što, sve to lijepo s našim lijekovima, našim praćenjima, međutim ono što tu nedostaje, psihološki suport, socijalni suport, financijski suport, beskrajno duhovni, Mi smo recimo klinika u našoj klinici mi imamo sreću da imamo na jednom mjestu niz toga od dijagnostike, od kirurgije, od ginekologa, od psihologa koji dolazi od fizikalne terapije i svih ovih dijagnostičkih. Uveli smo sad i ovaj dio duhovni recimo, ne samo psihološki nego i imamo i nekako dušebrižništvo i tako dalje. Nastojimo pokriti puno toga da bi, ali ovaj dio koji je potreban tim bolesnicama je svakako i socijalni i financijski i ostalo. Jasno, da. Evo, to je ono kako ste vi iznijeli iz Rijeke. Profesore, mogu ja vas zamoliti za jedan sažetak i zaključak. Što je vaša procjena? Ali evo, u smislu, ako možete poredati prioritete daljnjih potreba u svrhu i u ime, znači ovako sveukupnog napretka onkološkog preživljenja u hrvatskom javnom zdravstvenom sustavu. Pitali ste me na početku, jesam li optimist? Pa sam rekao da jesam. Gledam, jeste se predomislili? Nisam, a i argumenti za to su bili izneseni. Da li možemo bolje? Naravno da da. Struka napreduje dramatičnim koracima. Imamo dostupna sredstva, imamo znanje i kako ih upotrijebiti i bila bi ogromna pogreška da to ne iskoristimo. Neko je kolegica, mislim, spomenula radioterapiju koja je nama bila gorući problem. Ona bi do konca ove godine trebala doći na razinu iznad prosjeka Europske unije. Što se sustavnog liječenja tiče, naravno, dobrodošao svaki novi lijek ili nova tehnologija. Mi ćemo sad uvesti radionukleidnu terapiju koju ima par bolnica u Europi. Dakle, ne kaskamo. Ono što mi moramo se dogovoriti, zato sam spomenuo akreditaciju bolnica, što tko radi. Što tko smije i mora raditi. Više nema uopće onkologije. Dakle, u svijetu to zovu high volume centar. Dakle, centri izvrsnosti koji ne mogu biti centri izvrsnosti ako imaju 2,5 doktora i vide jednog pacijenta godišnje. Kad ste me pitali što prvo treba implementirati, onda treba se dogovoriti koji su minimalni akreditacijski standardi. I mi opet financiramo Europske unije, uključeni smo u par takvih projekata. I vjerujem da će to biti, ali opet naglašavam da me ne bi itko krivo shvatio. Ne radi se o penalizaciji, kažnjavanju, zabranama ili bilo čemu, nego o povezivanju. Jer ako jedna institucija ima jedan segment u svojem dvorištu, zašto ga ne bi iskoristili? Ali ako mu fali nešto, recimo patologija,
onda se mora znati ko će servisirati taj dio, a ne njega zatvoriti. Dakle, to nije ideja. Ja vjerujem da ćemo taj dio napraviti. Ono što je ključno, spomenuo je profesor Vrdoljak, informatičku podršku. Jer bitno nam je praćenje kliničkih ishoda. Mi imamo registar za rak desetljećima, izvanredna stvar, ali oni imaju neupotrebiv na razini pojedinca u datom času, u realnom vremenu. On meni daje orijentaciju što se zbiva. Pri čemu na epidemiološkoj razini, ako mi nešto danas uvedemo, rezultat ćemo vidjeti za više godina. To meni ne vrijedi za jednog bolesnika i nije mi nešto što mi... Dakle, mi moramo se informatički osposobiti. Ja sam uvjeren da mi to možemo, pitanje je samo na koji način ćemo to napraviti. I trebalo bi iduće godine biti. Pri čemu opet moramo jasno definirati koje ishode pratimo i u kojoj točki ih pratimo. Naravno da sveukupno preživljenje i kvaliteta života su ključni parametar, ali o njemu odlučuje cijeli niz događaja tijekom razvoja bolesti. Dakle, meni nije svejedno kakav je uspjeh kirurga. Ako mi je kirurgija suboptimalna, pa bolesnik ima povrat bolesti, pola njih će mi biti izgubljeno. Dakle, nije pitanje ishoda jednog lijeka, što neki krivo shvaćaju, nego kompletnog tijeka od inicijalne dijagnostike pa do kraja priče. Kraj priče se spomenuo, nama jako fali suportivna, potporna, palijativna skrb. Pri čemu ljudi brkaju pojmove i smatraju da je to rezervirano za umirućeg bolesnika. To je potpuno pogrešno. Jer ako želimo održati kvalitetu života, onda osim specifičnog onkološkog lijeka koji ja čovjeku dam, moram rješavati nuspojave, moram sprečavati mučninu, moram sprečavati alopeciju, moram sprečavati 500 drugih stvari. Dakle, to nije suportivna skrb, nije u domeni psihijatrije, što se kod nas jedno vrijeme tumačilo, da je to način kako ćeš priopćiti nekome tu vijest. To nije to. Napravili jesmo. Ono što je nama problem, mi nemamo stacionarni kapacitet za to. To ne može biti u klinici. Nigdje na svijetu nije. A taj dio nema. Napravili jesmo iskorake, ni tu nije baš da se ništa ne zbiva. Na vanbolničkoj palijativnoj skrbi organizirana je u nizu, u nekim regijama bolje, šta znam, u Istri recimo, negdje lošije, u Zagrebu u jednom kvartu da, u drugom kvartu ne, ali to je nešto što ne zahtjeva puno novaca, samo zahtjeva organizaciju. Ali rezime, optimist sam, idemo golemim koracima naprijed, sad više ni novac nam nije alibi. Kakav kraj, sad nam više ni novac nije alibi. Evo šta je mogu reći, nego nadam se da se nećemo vidjeti tek za 5 godina, jel tako? Da vidimo, znači, ove prognoze i ovaj optimizam, znači, na novim, boljim još preko 60% podacima, ali evo, o njima budimo realni, ne možemo ranije, nego li treba proteći vrijeme da se sva ulaganja, a ne trošak, a pritom ulaganje, znanje, volja, energija, terapije, lijekovi, sva tehnologija koja dolazi, koja se uvrštava i tako dalje, pridonosi upravo tome. Hvala vam lijepo svima, molim vas, ostanite se podružiti koliko ko god stigne, želi i hoće. Evo, veliko vam hvala.